Zagrebu 17. veljače. Jeste li vi pozvani, možete se priključiti, hoćete li doći na prosvjed, kako gledate tu ideju? Pa taj prosvjed je, koliko vidim, isključivo prosvjed lijevog dijela oporbe. To je njihov predizborni skup. To je lijevi dio oporbe. Ono što želim da javnost zna jest da je Most svih ovih godina bio najjači, najžešći protivnik ovakvog sustava, ali smo se borili konstruktivno i kroz institucije. I Most je predao najviše zakonskih prijedloga, najveći broj amandmana. To što bi možda HDZ htio da smo mi van Sabora i da smo mi negdje drugo, to im neće poći za ruku. Što se tiče ljevice, oni mogu imati svoje predizborne skupove. Ondje gdje vi trebate pružiti otpor ovakvom sustavu je upravo u ovoj instituciji i kroz institucije i upozoravati koliko su one devastirane. I to je ono što je rekao Nikola Grmoja. Nismo mi za to da ne postoji SOA ili da ne postoji DORH, ali smo za to da ljudi koji imaju i sposobnost i integritet budu oni koji vode te institucije i da one služe na korist svih građana, a ne pojedinih ljudi ili elita kao što je to trenutno slučaj. Znači li to da vi ste protiv ovog prosvjeda, odnosno zato što niste pozvani, mislite da nema smisla? Znači, ili ako mogu preformulirati, dakle, izbor Čudovića za vas nije trenutak za pozivanje građana na ulicu? Što se tiče ulice, to ću ja predati kolege, ali samo želim objasniti jednu stvar. Što se tiče prosvjeda, slobodno neka prosvjeduju, ali ja vam želim reći, to je okupljanje lijeve oporbe i lijevi predizborni prosvjed. Mi smo oporba, mi nismo lijevi. Hoćete vi poduzeti neku inicijativu vezano za imenovanje? A sad ću samo prepustiti kratko. Samo dvije, tri rečenice. Svi nekako želimo uputiti par misli hrvatskoj javnosti. Dakle, mi smo izabrani narodni zastupnici. Možda nekima koje nema baš često u Hrvatskom saboru, s dužno poštovanje prema vrijednim kolegama kojih naravno ima i u oporbi i nešto u vladajućima, naše radno mjesto je ovdje. I mnogi hrvatski branitelji su uginuli da bismo im imali danas slobodu i da bismo štitili ove institucije. One su zarobljene od koruptivnog HDZ-a i od Andreja Plenkovića. A Most sigurno neće podupirati nikakve predizborne skupove ljevice. Mi smo politička opcija desnog centra i drago nam je da građani Republike Hrvatske jasno sad imaju tri opcije. Imaju opciju podržati koruptivni HDZ na čelu s Andrejom Plenkovićem, imaju opciju podržati ljevicu političku, dakle legitimno, imaju opciju podržati Most i suvereniste koji zajednički izlaze na izbore. Ja ću samo oko inicijative. Dakle, ja sam već jučer uputio konkretnu inicijativu predsjedniku odbora za pravosuđe Mišelu Jakšiću, s obzirom na napade, dakle, koji su došli od strane predsjednika vlade na DORH, da DORH zapravo vrši napad na vladu puštajući ove poruke, informacije i prijetnje koju je Andrej Plenković uputio prema DORH-u, da se DORH drži svoga posla, da se ne petlja u politiku, da se na odbor za pravosuđe pozove trenutna državna odvjetnica Zlata Hrvoj Šipek, koju će se ispitati o svemu ovome. Što se tiče prosvjeda, svaki prosvjed, dakle, podržavamo, ali vi morate znati da ljevica se sastaje sada u 11. oko zajedničkog izlaska na izbore, dakle, da mi na taj sastanak ne možemo biti pozvani i da ne možemo onda biti ni dio nekog prosvjeda gdje se dogovara zajednički izlazak ljevice na izbore. Dakle, to je razlika. Naravno da podržavamo sve prosvjede protiv vlade HDZ-a, protiv imenovanja Ivana Turudića i protiv Lex AP-a, ali ovdje se radi o tome da Usmorka dogovara zajednički izlazak na izbor, imaju sada sastanak u 11 sati, tako da to je to. Molim vas, važno je, dakle, kada su drugi šutjeli i bili u nekim skrivenim mjestima, Most je taj koji sa sabornice pozvao i tijekom pandemije na prosvjed, i mi kao zastupnici smo bili sa 70.000 građana na Trgu Republike Hrvatske. I to dovoljno govori o nama i o našoj odvažnosti. Kad god bude trebalo biti s hrvatskim narodom, mi ćemo biti tamo gdje nam je mjesto, s narodom. Ja ću samo jednu stvar dodati. Dakle,
ovo što je Nikola Grmoja rekao, svaki prosvjed protiv ovakve vlasti je potpuno legitiman, samo se treba voditi računa o razlozima zašto do njega dolazi. Ovo što oni pokušavaju napraviti, to je njihov predizborni skup. Ono što smo mi napravili 2021. je da smo skupljali potpise unatoč i HDZ-u i SDP-u. Mi jako dobro znamo što znači raditi s građanima, što znači raditi na ulici, što znači raditi na nula stupnjeva, vani po kiši. I skupili 400.000 potpisa. I bili ovdje. I borili se kroz institucije i kroz legitimne mehanizme. Kroz mehanizme države. I mi smo to napravili. I to smo napravili ne za našu političku korist, nego u obrani slobode i prava građana. I na takav način radi Most. I u trenutku kada su apsolutno svi bili protiv nas, to je njihov lijevi blok, njihov lijevi predizborni skup. Znači, i to je to. Znači da nećete podržati ni ovu inicijativu, odnosno potpisati za raspuštanje Sabora? Što se tiče inicijative za raspuštanje Sabora, da je mene netko pitao prije godinu, prije dvije godine, prije tri godine, da je li se Sabor treba raspustiti, ja bih rekao da. Zašto? Jer ovakva vlada i ovakva vladajuća većina ne predstavlja većinu hrvatskog naroda i ne radi u interesu hrvatskog naroda. Tako ako meni neko danas dođe i kaže jesi li za raspuštanje Sabora, da, potpisat ću vam, ali moje mjesto je ovdje. Ja se ovdje borim za interese hrvatskih građana. To što bi HDZ možda htio da Most nestane iz Sabora, to je njihova legitimna želja, ali se to neće dogoditi. Jer se ovdje bori za interes hrvatskih građana. Ovdje, ne ležanjem na ulici. To što bi HDZ volio nas frejmati kao neradnike i buntovnike, ni to nije točno. Mi smo ovdje, bili smo ovdje, ostaćemo ovdje. I ponovit ću vam, najveći broj zakonskih prijedloga koja je neka oporbena stranka uputila su Mostovi prijedlozi zakona. Itekako smo konstruktivni. Itekako smo im trn u peti. I ostaćemo to biti i zbog interesa hrvatskih građana, jer mi njih predstavljamo ovdje. Gospodine Grmoja, mislite i dalje da bi izbori mogli biti u travnju svi? Ili mislite da bi mogli Pa ovo je jako naštetilo HDZ-u, dakle, i mislim da je ovo velika prilika za pobjedu nad ovom koruptivnom klikom. Što se tiče, dakle, da budemo potpuno jasni, što se tiče zajedničkih akcija oporbe, za njih smo otvoreni, ali njih treba zajednički dogovarati. Dakle, ne možete vi sami organizirati prosvjed i onda još pomoći HDZ-u jer bude 50 ljudi na trgu Svetog Marka jer niste s nikim iskonzultirali taj prosvjed niti pitali oporbu. Dakle, za sve zajedničke akcije smo otvoreni, kao što smo bili uvijek otvoreni do sad, ali trebate sjesti i dogovarati akcije, a ne pomagati HDZ-u sa propalim prosvjedima, pa da se oni rugaju s tim prosvjedima. Znači, da su vas pitali da biste vi se isto svi... Dakle, mi smo do sad, vi ste to vidjeli, svaka akcija koja je bila oporbena, koja je bila zajednički dogovorena, koja je bila promišljena i koja je išla u korist toga da oporba pokaže zube vladajućima, mi smo uvijek bili dio toga. Tako da i sada sa velikim dijelom kolega iz oporbe mi možemo ostvariti tu suradnju. Ima neki koji soliraju, to su ovi iz Možemo koji su propali u Zagrebu, pa onda se sada pokušavaju vaditi sa ostalima. S ostalima imamo jako dobru suradnju. Dakle, ako vas pozovu, radno se. Ako budemo razgovarali o zajedničkim akcijama, inicijativama oporbe koje imaju smisla, koje neće pomagati HDZ-u, naravno da smo za njih otvoreni, dakle tu nema nikakve dvojbe. Ali ovo je, ja mislim da je ovo sada, koliko vidim iz novina u Jutarnjem listu, da je ovo sada sastanak, dakle, oko zajedničkog izlaska na izbore, tako da mi tu nemamo, dakle, mi imamo svoju priču, to je jasno.